Evo, spominjali smo gospođu Petir, a sam mi javljaju iz režije da imamo i njenu izjavu na ovu temu, pa pogledajmo što kaže. Logično je da je DORH pokrenuo istragu. Ja se nadam da će gospodin Jakovina odgovarati za štetu koju je nanio Hrvatskoj, jer upravo kroz tu mjeru se očekivalo da će obiteljska poljoprivredna gospodarstva, mali i srednji poljoprivrednici uspjeti dobiti financijska sredstva koja im znače život i na osnovu tih financijskih sredstava unaprijediti svoju proizvodnju i svoja imanja. Ta sredstva su im nedostupna, evo već drugu godinu za redom, upravo zato što je bivši ministar Jakovina bio uhvaćen sa prstima u pekmezu. Prema Kaznenom zakonu, ako je više osoba uključeno u neko djelo gdje se pokušava stvoriti određena korist ili zloupotrijebiti položaj, onda je riječ o zločinačkom poduhvatu. Ovdje vidimo da je gotovo 50% sedmogodišnje omotnice se trebalo potrošiti u prvoj godini tog natječaja i da se povećavao novac i to na način da su financijska sredstva doslovce u lipu bila izračunavana, što znači da se znalo za koje projekte idu. Obzirom da su pravila natječaja bila tako složena da se moglo vidjeti da se pogoduje pojedinim tvrtkama, odnosno da postoje umjetno stvoreni uvjeti, što je prema Zakonu o tržišnom natjecanju strogo zabranjeno, jasno je da su ti natječaji bili za nekog osmišljeni i da to nije mogla provesti samo jedna osoba. Dakle, osim gospodina Jakovine, osim gospodina Peze koji je bio na čelu agencije, morali su biti još neki uključeni, a vjerovatno predstavnici i nekih tvrtaka koje su se našle na tom spornom popisu. Kaznena politička odgovornost ministra Jakovine? DORH će naravno utvrditi odgovornost gospodina Jakovine, to nije na nama, ali ako je u nečijem mandatu iz upisnika izbrisano preko 100.000 poljoprivrednih obiteljskih gospodarstava, ako imamo afere sa šećerom, a svih se sjećamo i sa šećeranama i kazne koje Hrvatska trebala platiti, ako imamo ovu aferu jasno u stvari indicije da je bila namjera zlouporabe položaja i ovlasti, a znamo i što se događalo sa poljoprivrednim zemljištem i namještanjem zemlje takozvanim stočarima bezemljašima, ako znamo da nam na dnevnoj bazi propadaju mljekari i da su svinjogojci na koljenima i da mladi odlaze sa sela, onda mislim da ima više aspekata gdje bi DORH mogao utvrditi kaznenu odgovornost gospodina Jakovine.